Prvi dojam nakon predstavljanja, ono što se zapravo i kroz medije ovih nekoliko dana vrtila ta priča, da će to zapravo biti zanemarivo povećanje plaća. Zašto? Prvo, zato što je vlada odlučila igrati igru, mi ćemo vam povećati plaće, a zli gradonačelnik će vam to oduzeti. Tako da čak imate naslove u medijima tako danas. Znači, mi ćemo povećati za 50 eura, a gradonačelnik će vam uzeti 49 eura. Znači, upravo to, a kaže da komunicira sa lokalnim čelnicima i da je to sve super s njima. Znači, to je prva poruka. A ona druga poruka, što je još lošija, je to ono što sam vrlo pažljivo slušao premijera, što sam nedavno i kad sam govorio, kaže. Mi onako već imamo rupu u tom mirovinskom sustavu. I onda smo mi na temelju te političke odluke, točno tako rečenica, mi ćemo tu rupu još malo povećati. A zašto? Je rekao, zato što usporava gospodarstvo. Jer mu treba BDP za sljedeću godinu za izbor. Znači, on nije rekao analiza mirovinskog sustava, demografske politike, kojim smjerom ide Europa, kojim smjerom ide Hrvatska. Kratkoročna mjera, radi BDP-a sljedeće godine, mi ćemo to raditi još na uštrb mirovinskog sustava i što radi onu najveću nepravdu do sada. Do sada je bilo građane 30 godina u Hrvatskoj su rekli koliko ste platili mirovine, toliko ćete imati mirovine. Sad prvi put kaže, ne, jedan dio građana ćemo vam mi plaćati mirovine, drugom dijelu građana iznad tih 1300 sami ćete si plaćati mirovine. Sa ovo je pitanje za pravne stručnjake, jer mi sami plaćamo svoje mirovine, je li ovo realno, normalno, da jedan građanin sam sebi plaća mirovinu, a drugi ne, to je prvo kada se govorimo o istom platnom razredu, a odnosno u konačnici ono sve što je mirovinski sustav, ovo je ozbiljna udar na mirovinski sustav, što kaže koliko si plaćao, toliko ćeš imati, za budućnost više ne, da svi umirovljenici koji su u ovih 30 godina nisu imali uplate doprinosa, ili njihovi poslodavci to nisu činili, sad im država neki napravo rekalkulaciju to uplati, nek ljudi imaju veće mirovine. Jer ovo što se sad napravilo, vidi se da je to kratkoročno, da je to zbog izbora sljedeće godine i bildanja BDP-a. A građani će vidjeti 2024. realno koliko će biti povećanje.